Bivši gradonačelnik Mostara Ljubo Bešić preminuo je u petak nakon duže bolesti. Danas je sahranjen na rimokatoličkom groblju Masline, a na ispraćaj je došao veliki broj građana koji su mu odali počast. Prije samog ispraćaja u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosača održana je komemoracija, a brojni građani upisali su se u knjigu žalosti. Novoizabrani gradonačelnik Mario Kordić prisjetio se prvih trenutaka kada je izabran na novu dužnost. Sada dok ovdje stojim pred vama, sjećam se dana kada je gradsko vijeće izabralo da budem njegov nasljednik. Među prvima me zagrlio upravo on, naš Ljubo. Dragi prijatelju, čestitam ti. Tu sam za sve što ti bude trebalo. Rekao je to ne kurtoazno, nego onako iskreno prijateljski. Hvala ti na tom, dragi prijatelju. Danas su u Mostar stigli brojni načelnici i gradonačelnici iz cijele Bosne i Hercegovine kao i Hrvatske. Ljudi koji su dugi niz godina surađivali i, kako dubrovački gradonačelnik kaže, divili se njegovoj neiscrpnoj energiji. Poznavajući ga kao prijatelja i surađujući s njim, divio sam se njegovoj neiscrpnoj energiji i entuzijazmu za boljitak Mostara. Kao njegov dugogodišnji čelnik, stvarao ga je i živio za njega i njegove stanovnike. Ljubinim odlaskom svakako je najviše izgubila njegova obitelj. Bio je suprug i ponosni otac. Njegova kćerka Ines smogla je snage da kaže nekoliko riječi o svom ocu i da se prisjeti posebnih trenutaka. Sinoć opet nisam mogla zaspati. Evo, opet se štipa i sve mislim da je ovo neki košmar iz kojeg ćeš me probuditi. I to onako kako si samo ti običavao činiti. I reći mi da je vrijeme za posao, a ja ću te onako pogledati kao nekad uz tvoj ponuđeni čaj. Prigovoriti. Ja od tebe, znaš da ujutru ne mogu ništa. I onda ćemo se poljubiti i svatko u svoje radne pobjede. A Ljubo Bešlić, nažalost, izgubio je svoju posljednju bitku. Ostaće upamćen kao najdugovječniji mostarski gradonačelnik, koji je tu dužnost obnašao sve do sredine veljače ove godine. Bio je dugogodišnji član Hrvatske demokratske zajednice. Za neke drage ljude, naš Ljubo je najdugovječniji gradonačelnik Mostara. Za druge dobar kolega, inženjer i menadžer. Za one vremešnije, izvrstan sportaš, rukometni golman. Šta je za obitelj, Ines je imala snage i hrabrosti kazati. A za sve nas, Ljubo je bio i ostaće naše veliko srce. Ljubo Bešlić rođen je 27. srpnja 1958. godine, a na čelu Mostara bio je od 2004. godine. Gradom je upravljao bez gradskog vijeća od 2012. do 2021. godine, čime je ušao u povijest kao najdugovječniji gradonačelnik najvećeg hercegovačkog grada. Sveta misa zadušnica služit će se sutra u 8 sati u crkvi Svetog Petra i Pavla u Mostaru.